U Hrvatskoj matici iseljenika u Zagrebu predstavljena je povijesno-književna monografija o čileanskim Hrvatima, od pustinje do ledenjaka, hispanistice Željke Lovrenčić. Hrvatska zajednica u Čileu razasula se od pustinskih krajeva u kojima se smjestio grad Antofagasta do ledenog juga i grada Punta Arenasa. Znano je da u čileanskoj književnosti postoji 200 književnika hrvatskog podrijetla i čileanska kritika ih kao takve i tretira. Ja o tome govorim u svojoj doktorskoj dizertaciji gdje obrađujem 3 naraštaja čileanskih književnika hrvatskog podrijetla. Nikolas Mihovilović Rajčević je u čileansku književnost uveo novu tematiku, to je regionalna tematika, jer on uglavnom govori o Hrvatima koji su se naselili u Magallanes, o njihovom prilagođavanju toj sredini. Možda je najznačajnije njegovo djelo Desde lejos para siempre, iz daleka zauvijek, u kojem govori o obitelji bračkih doseljenika na Magallanes i o njihovoj prilagodbi. S obzirom da je riječ o autorima koji imaju u svojim romanima i općenito u svojim djelima vrlo često hrvatsku tematiku, često i motive i lokalitete i pojedine hrvatske riječi rabe premda ne znaju hrvatski, svakako bi bilo poželjno uključiti ih i u gimnazijske programe i ne izostavljati iz pregleda povijesti hrvatske književnosti. Ravnatelj Hrvatske matice iseljenika Marin Knezović istaknuo je kako su književnici hrvatskog podrijetla dobro iskoristili povlasticu da mogu stvarati u tako velikoj književnosti.